Što je održivi turizam možda najbolje možemo razumjeti na primjeru Međimurja koje je proglašeno Green Destination regijom, prvom takvom u Hrvatskoj i 4. u svijetu u ovoj kategoriji. 20 godina truda i rada sa svim dionicima koji čine turizam Međimurja isplatilo se i ono što je najvažnije, osvijestili smo naše lokalne ljude o vrijednosti našeg krajolika, o važnosti da taj krajolik čuvamo i da u njega uvodimo najviše komunalne standarde i naravno da gradimo turističku ponudu koja je prirodi bliska. Za razliku od klasičnog broja noćenja gostiju, u Međimurju su više zainteresirani za ekonomiju malih brojeva, te se trude na manjem broju osoba isporučiti višu kvalitetu usluge koja se onda shodno tome može i naplatiti, a gost ostaje zadovoljan. I možemo reći kontinuirano ulaganje u zaštitu okoliša, u zbrinjavanje otpadnih voda, u zbrinjavanje smeća, u anuliranje recimo zagađenja od buke, zagađenja od svjetlosti, u dobrobit životinja. Dakle, 84 kategorije smo morali ispuniti i naravno svake 2 godine moramo ponovo dokazati da i dalje održavamo takvu kvalitetu. Jedan od važnih elemenata održivosti je očuvanje tradicije. U Međimurju su ponosni na svoj sustav ekomuzeja koji omogućava da se baština prezentira na samoj lokaciji gdje je nastala. Sjajan primjer tome je i Mlinarova kuća na Muri. Naša etnografska zbirka koncipirana je tako da se krećemo od samog praskozorja, dakle od ranog jutra našeg mlinara, kad se probudio, kad je vidio da je posve okružen prirodom, a nakon toga prolazimo u prijepodne, da vidimo kako je on proizvodio onaj najvažniji produkt, da bi došli do kruha. Ovakav način prezentacije oduševljava goste iz cijelog svijeta. Naši gosti dolaze gotovo iz cijele zapadne Europe, a budući da promoviramo isto tako i sportski turizam, imamo sve veći udio gostiju i sa azijskog tržišta. Još jedan sjajan primjer navedenom je i spomendom rudarstva Cimper. Pa evo, nalazimo se u staroj separaciji ugljena koja je sagrađena ovako kako vidimo 1948. godine. Prije toga na istom mjestu bila drvena, a sada smo mi pretvorili prije svega u spomenik svim našim rudarima, a nakon toga i nadam se u zanimljiv turistički sadržaj. U ovom spomendomu na atraktivan i moderan način saznaćete sve, od priče o korištenju ugljena kroz povijest, preko rudarskih početaka u Murskom Središću pa do osobnih priča rudara. Pa evo, ova priča je zapravo jedan dobar primjer održivog turizma, jer kao što sam i na početku rekao, ovaj naš spomendom rudarstva je prije svega jako važan za našu zajednicu. Znači, on, osim što educira djecu u tome što su njihovi djedovi radili i kako su se bavili, on je i spomenik svim tim našim junacima na kojima je izrastao naš grad. Svrha Međimurja, legendarnog Mađerkinog brega, najbolje se vidi zašto je osim zbog nevjerojatne predanosti i upornosti lokalnog stanovništva ovaj kraj zaslužio prestižnu titulu Green Destination. Ovo je tek djelić, no Međimurje je u mnogočemu, a osobito održivom turizmu, izuzetan primjer kako hrvatskim, tako i svjetskim regijama.